ranije tradicionalno je da netko iz državnog vrha ide na utakmice hrvatske nogometne reprezentacije. Ovoga puta je tako se dogodilo da predsjednik Sabora je dobio tu čast i to zadovoljstvo da danas bude u ime države ovdje. Bit će sasvim sigurno i premijer kada budu druge utakmice, najavio predsjednik Republike. Tako da želimo dati snažnu potporu našoj reprezentaciji. Susreli smo se sa izbornikom, sa predsjednikom Saveza Pustićem, sa Pletikosom. Bilo je dosta igrača, tako da je atmosfera dobra i nadamo se još jednoj velike pobjede. Kako su vaše očekivanja od utakmice? Malo šire od ove, samo želje za pobjedu. Ovako, očekivanja rastu nakon utakmice s Portugalom, gdje je stvarno ekipa igrala sjajno, posebno ovaj obrambeni red iznenadio se Pogrečić. I vjerujem da, mislim, Španjolska je jaka ekipa, bili su pobjednici Lige nacija, tako da će biti neizvjesno. Nadamo se pobjedi, da smo i slabi, bi se uvijek nadali pobjedi, Hrvati smo, ne, ali sada stvarno postoje realne šanse za dobar rezultat. Neriješeno isto tako ne bi bilo loše, otvaraju se onda šanse i za drugo i treće mjesto, ali biće sigurno tvrdo i vjerujem u dobar rezultat. Čini se da dosta pratite nogomet. Koliko stignete, evo, možete li nam nabrojati nekoliko igrača Španjolske ili koje su najveće prijetnje s njihove strane? Rodri i Pedri, to znamo svi, tu su jaki, mislim, to su igrači koji tržišno su čak i vredniji od naših, ali mislim da nemaju ovu atmosferu, ovaj duh koji krasi hrvatsku nogometnu reprezentaciju. Razgovarali smo s izbornikom, on je onako fokusiran kao i uvijek, isto tako oprezan koliko treba biti. Možete li to možda usporediti sa nekom vašom situacijom kada ste vi bili toliko fokusirani na svoje pozicije? Pa znate šta, duh koji vlada oko hrvatske nogometne reprezentacije ne usporedi s bilo čim. Dakle, nema ni jedne stvari među Hrvatima koja ih povezuje toliko kao hrvatska nogometna reprezentacija i to malo nadilazi razum. Kako kaže ova nova pjesma, ludilo se pomalo u meni budi, nemir je u mojoj glavi ili kako ide. Tako da, ta atmosfera je nešto što je teško opisati, što je teško možda i objasniti, ali svi smo strašno ponosni na našu reprezentaciju. Oni svojom poniznošću, svojom zahvalnošću, skromnošću jednostavno impresioniraju i motiviraju sve nas da ih slijedimo i budemo. Imate li možda situacije u svom poslu kada sa nekim inozemnim kolegama budete negdje na nekom službenom sastanku vezano uz vaš politički posao, pa vas onda netko pita za našu reprezentaciju? Pa Hrvatska je prepoznata po sportu i po turizmu i našim ljepotama i jednostavno to već svi znaju. Kockice ove koje svi imamo na sebi postale su prepoznatljive, to je hrvatski brend, hrvatski znak u svijetu. Jel vas kad neki kolega žicao možda modriće prijatelje? Pa nije me žicao, ali mi često znamo pokloniti kada idemo u neke bilateralne posjete, kad znamo da je neko iz nogometne nacije ili da voli sport, znamo pokloniti.